prije svega rekao bih to je jedna pobožnost koja je nastala u zadnjih možda stotinja godina, doduše imala je različite oblike, kod nas se ustalila ova da imamo 13 utoraka pred blagdan Svetoga Ante. Zašto utorak, zašto 13? Ja mislim da vjernici naši znaju to. Naime, broj 13 je 13. datum mjeseca lipnja, dan svečeve smrti, kada je u mjestu Arčela pored Padove toga popodneva lipanjskoga dana 13. preminuo, izgovarajući riječi vidim moga gospodina. A utorak je dan kada je njegovo tijelo 5 dana nakon smrti bilo preneseno u kapelicu u Padovu, koja je danas sastavni dio velebne bazilike Svetoga Ante u Bazilici. Zbog čega je Sveti Ante tako omiljen među vjernicima, konkretno u hrvatskom narodu, ovdje u Hrvatskoj, a jednako tako i u Bosni i Hercegovini? Ma ja bih ponajprije rekao da je to zbog toga što je i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini jedan veliki broj franjevaca koji djeluju. A upravo su onda oni i donositelji, promicatelji određenih, određene duhovnosti i isto tako i određenih pobožnosti. Vjerujem da je upravo to glavni motiv. A onda, dakako, i sveci kod Boga, naši zagovornici, imaju tu posebnu zadaću, da se na neki način zauzimaju za nas. A vjernike iz svoga iskustva duhovnoga osjetio tu jednu posebnu blizinu sa Svetim Antom. No ja želim također reći, vjerujem da zapravo u pozadini svega toga, možda mnogi to niti ne znaju izreći na pravi način, ali u pozadini svega toga ja vjerujem da stoji upravo ta evangelizacijska uloga Svetoga Ante, gdje on, često puta znam to i reći zapravo vjernicima, nije sretan da vjernik dođe do njega i ostane s njime, nego Ante drži dijete Isusa u ruci, na taj način nam želi reći, evo, i vi ovako čuvajte Isusa. Zapravo nas svetac dovodi do Isusa i upućuje na njega koji je jedini naš spasitelj i otkupitelj i jedini može uslišati sve naše molitve koje govorimo. Sveti Ante za svog života bio je revni navjestitelj Božje riječi, možda nam baš u tom segmentu može biti najbolji primjer i poticaj. Tako je, i zato cijela ova priprema 13 utoraka pred blagdan Svetoga Ante je ne samo jedan vid pobožnosti, nego jedan katehetski zapravo hod do blagdana, i zbog toga mi biramo, tako bih rekao, po najbolje propovjednike. Svake godine pozivamo što naše svećenike i redovnike koji djeluju ovdje u Šibenskoj biskupiji, ali isto tako i svećenike i redovnike iz drugih biskupija. Želimo na taj način dati tu mogućnost vjernicima da se obogate i propovjedanjem drugih svećenika. Jer baš taj element evangelizacijski ili propovijedanje je izuzetno bilo prepoznato kod Svetoga Ante, koji je bio jako, jako dobar i prihvaćen propovjednik. Evo, i za kraj, već u sljedeći utorak dolazi nam poznati splitski franjevac Frante Vučković. Evo, niz od 13 utoraka otvara upravo spomenuti fratar, dakle profesor Vučković iz Splita. Pobožnost počinje u 17 sati, ovaj utorak samo, a već sljedeći će biti sat vremena kasnije. Znači u 17 sati ovdje u crkvi vjernici već se mogu ispovjediti i onda započinje pobožnost, molitve krunice, molitve večernje, zazivi Svetoga Ante. To je na neki način sve jedna priprava za svetu misu. U 18 sati je sveta misa, koja je uvijek, dakako, uz prigodnu propovjed, a nakon toga dolazimo svi do kipa Svetoga Ante, odnosno onoga prepoznatljivoga relikvijara u kojem se nalazi autentična relikvija svečeva, i tu molimo svi zajedno litanije Svetoga Ante.
Fra Ivane, hvala vam na izdvojenom vremenu za naš medij. Hvala vam što ste podijelili ovo predivno iskustvo sa štovanjem Svetog Ante ovdje u samostanu Svetog Frane. I za kraj možete li još pozvati sve koji ovo gledaju i slušaju da vam se priključe ovdje u vašem samostanu? Evo, svi oni koji su redoviti ovdje znaju za naš raspored, a dakako pozivam sve naše drage gledatelje na ovu pobožnost 13 utoraka. Evo, nastavimo tu drevnu stoljetnu tradiciju koja je prisutna ovdje u ovoj crkvi i na taj način približimo se po Svetome Anti sve više našem Spasitelju Isusu. Pobožnost 13 utoraka pred blagdan Svetog Ante i ove godine pratite u crkvi Svetog Frane u Šibeniku od 20. ožujka do 12. lipnja. Svaki utorak svete mise slave i propovjedaju istaknuti svećenici iz cijele Hrvatske. Sat vremena prije svete mise prigoda je za ispovjed i pobožnost Svetom Anti. Častite autentične relikvije sveca iz Padove. Sveti Ante, moli za nas.